Ja sam Mateja Šabić-Sablić, vizualna sam umjetnica. Danas sam izvela performativnu akciju Porinuće flote brodica koju zovem Brodiona kao nastavak na intervenciju u Pomorski muzej Split koji smo izveli ovu zimu u organizaciji Hulu 41. Splitskog salona. Pritom sam izgradila 6 brodica od recikliranog drva i epoksi smole. Koristim različite materijale za reciklažu, od kašeta do podova, parketa, suncobrana u kombinaciji sa nekim novim materijalima. I sagradila sam te brodice i izložila ih u Pomorski muzej. Kao neka gesta htjela sam pokazati da ima mjesta i za žene u povijesti pomorstva. Zato što nekako u muzejima baš i nema artefakata koji svjedoče o ženskoj povijesti pomorstva, pa mi je bilo zanimljivo to prikazati na jedan drugi način. Pritom sam napravila istraživanje, izložila sam 60 muzeoloških tablica koje su prikazivale stvarne osobe iz povijesti pomorstva, ime, prezime, kratka biografija i umetnule su se u stalni postav. I danas na prvi svjetski dan pomorkinja smo napravili nastavak na tu intervenciju. Porinuli smo sve te brodice i ti 60 tablica je preraslo u 122 zastavice. Htjeli smo zapravo odati počast morskim heroinama koje su tu bile među nama, iako nisu toliko vidljive, ipak su dio povijesti i sadašnjosti. Na porinuću je sudjelovalo 6 kuma koje su porinuli te brodice, naše istaknute žene od mora i brodova. Su svakoj brodici dale ime i zamolili more da prihvati to ime. To su bile doktorica Danka Radić, koja je umirovljena ravnateljica Pomorskog muzeja. I ona je napisala zanimljiv znanstveni rad na temu trogirske brodogradnje u kojem sam ja pronašla podatak koji je ona iznijela o Slavi, koja je bila suvlasnica škvera u Trogiru sa svojim ocem Lunardom. Pa mi se to jako svidjelo i onda se jedan brod zove Poslavija, a kuma mu je doktorica Danka Radić. Tako svaki brod je imenovan po junakinji. Imamo brod koji se zove po Mary Lacy. To je bila prva brodograditeljica, ajmo reći. U 18. stoljeću je šegrtovala i položila majstorski ispit i gradila brodove sve do svoje mirovine i to cijelo vrijeme je prerušeno muškarca jer tada nije bilo dozvoljeno ženama raditi takva zanimanja. Imamo tako brod koji se zove Jean Barret, po ženi koja je prva oplovila svijet na jedra, bila je botaničarka i na tom putovanju je naišla u Brazilu na biljku bugenvilu, unijela je u zapise i tako mi danas imamo ovdje po našim fasadama na Mediteranu i to. Imamo brodicu Ellen MacArthur po ženi koja je bila rekorderka 2005. je najbrže oplovila svijet i poslije osnovala fundaciju koja je uvela pojam cirkularne ekonomije koji govori o reciklaži, cirkularnosti, o tome da se svaki proizvod treba osmisliti tako da se može sustavno reciklirati. I imamo brodicu Teutu po ilirskoj gusarskoj kraljici koja je upravljala gusarskim flotama još u 3. stoljeću prije Krista. I svaka ta brodica je imala znamenitu sada kumu. Kuma od brodice Teute je Beba Teuta koja je dobila ime inspirirana izložbom u Pomorskom muzeju i onda smo je sad pozvali kao zalog budućnosti da bude kuma Teuti. Ostale kume su bile gospođa Tonka Lujević koja je naša poznata spisateljica, avanturistkinja, ona je bila kuma brodici Mary Lacy.
Lena Lozić koja predaje u srednjoj pomorskoj školi, završila pomorski fakultet, navigavala je na kontinerašu i tankeru. Ona je bila kuma za Jean Barret. I kuma od Ellen MacArthur je Duška Boban, poznata splitska umjetnica koja je napravila izložbu i knjigu na temu o Amoreli, na temu splitske brodogradnje. I ceremonija krštenja brodova potječe još 3000 godina prije Krista iz Babilona. Različiti narodi su imaju tradiciju na različite načine krstiti brod. To je uvijek jako svečani trenutak. Brodovi su se smatrali članovima svojih obitelji. Imali su jako važnu ulogu u životu obitelji i u smislu privrede i svakodnevnog života, tako da su se velike, ono, bio je to važan trenutak i bilo je bitno da more prihvati taj brod, da pod sretnom zvijezdom krene u život. I tako smo i mi danas htjeli zamoliti more da prihvati imena ovih brodica i da sretno plove. Thank you.